U junu 1992. godine srpska vojska u 2 masakra pogubila je više od 100 stanovnika Mostara. Tijela žrtava zakopana su u 2 masovne grobnice, na gradskom groblju te na gradskoj deponiji smeća. Porodice ubijenih danas žive druge živote. Ipak tragedija koju su preživjeli još je svježa u njihovim sjećanjima. Ja sam Nevza Pehilj, rođena i odrasla u predgrađu grada Mostara. Svoj životni i radni vijek čitav sam provela u mjestu Brapčić kod Mostara. Rat i taj ratni 3. april 1993. godine sam doživjela ovdje. I u ovom ratu sam izgubila i muža i sina. Moj muž imao 46 godina, a sin je imao 23 godine. Smetlište, zgarište, gubinište i ljudi, kažnjeni zbog imena, ljubavi, smaknuti, otrgnuti, predati zaboravu, plešu plesom ratnika protiv rata. Unakažena lica koračaju mrakom svojim. Sjene, ubice, gdje idu, znaju. Zovem se Sanela Kuku. 1992. godine kada je počeo rat, imala sam nepunih 13 godina. U ratu 1992. godine izgubila sam oca i dedu. Jedno vrijeme smo bili u kućnom pritvoru u svojoj vlastitoj kući, da bi pred sami kraj bili dovedeni ovdje u sklonište, kao i svi mještani koji su bili u kućnom pritvoru u Gornjem Zaliku. Ja sam Ante Kordić, rođen sam u Bijelom Polju. A ovo je ovdje mjesto zločina, Uborak, to je gradsko smetlište. Tu se desio stravičan zločin, u tome zločinu izgubio sam oca, majku i brata. Povukli smo se u kuću i naš prvi komšija je došao i rekao da ne izlazimo nigdje, da će oni držati straže, da će oni ovo sve nadzoriti, a mi da samo budemo tu zatvoreni i da imaju nad nama kontrolu. U podrumu smo proveli punih 70 dana. Moja porodica, moga brata, drugog brata, komšije, nas ukupno 13 je bilo u podrumu punih 70 dana. Bez hrane, non stop su dolazili, pitali gdje je oružje, gdje je radiostanica, gdje je ovaj, gdje je onaj. Imali smo jedan mali radio, taj mali radio je bio kao 15 sa 10. To je bio tranzistor i mi smo čuli u 12 sati da je pao Orlovac. Odmah u 12:30 dolaze moje prve komšije po moga muža i odvode ga. Njih je bilo 5, došli su sa Land Roverom i to moje prve komšije i među njima najbolji kolega i prijatelj moga rahmetli sina. Nisam mogla vjerovati da će se desiti ono što se je desilo. U ovom skloništu smo zatekli ogroman broj ljudi koji je živio u ovim zgradama. Nekoliko stotina ljudi je tu bilo. Nisam sigurna, mislim da su tada zapisali naša imena, jer svako večer pred spavanje jedna žena je prolazila pored nas i zapisivala ime i prezime. Po broju se moralo znati koliko je ljudi u skloništu i gdje ko leži i sjedi, nije važno.
Dolazili su vojnici te srpske vojske, hodali kroz sklonište i ono što ja pamtim, recimo, što mi je upečatljivo, je jedan od njih koji je došao i šetao je kroz ovaj prostor u pratnji još druge dvojice, trojice vojnika i rekao: vi muslimani ste Ali na telad koji je nama poslao na klanje. Mislim da je bio to 13. kada su ušli i rekli da muškarci treba da se odvoje na jednu stranu, a žene i djeca na drugu. I taj moment je bio užasan. Žene, majke su počele da vrište, da plaču, da se gube, da padaju u nesvijest. Jer smo znali da to ne može biti nešto dobro, jel? Da će ih odvesti ili tako nešto. Nismo znali da je to posljednji put da gledamo naše očeve, djedove ili sinove. Odveli su ih i ne znamo gdje. Ovi zločin su napravili Jugo vojska. Oni su, ja znam da vas najviše interesuje šta ću reći o domaćim Srbima iz Bijelog Polja. Ja sam išao s njima skupa u školu, skupa smo proveli djetinjstvo, skupa smo momkovali, bili su uzorni i u školi, i čestiti momci i djevojke. O njima mislim sve dobro, ne mislim da je iko od njih učestvovao u ovome. Moguće je da niko od njih i ne zna ko je ovo napravio. A moguće je da neko zna. Ako zna, neka skine ljagu sa poštenih ljudi. Evo, nalazimo se na mjestu gdje su tijela nađena. Te ljudi su najprvo odvedeni, bili su zatvoreni u svlačionici, odvedeni su neki iz skloništa u Zaliku. Ovdje ili su ubijani ili su dovezeni ubijeni. Uglavnom ovdje su bagerom bili zagrnuti. 88 tijela je ovdje nađeno. Među ti 88 tijela 8 ih nije prepoznato. Ovdje sam pronašao roditelje, brata još nisam pronašao nigdje. Pa da vam kažem, ono sve što se meni desilo, izgubiti muža s kojim sam živjela 24 godine, izgubiti sina od 23 godine, nemoguće je to zaboraviti. Niti će se zaboraviti. Možda bi nekad bolje bilo da se zaboravili, ali ne može se. Svako svitanje zore iste misli donosi. Suživot sa ostalim nacionalnostima apsolutno nikad nisam isključivala. Ni danele. Toliko prijatelja imam u svakoj nacionalnosti. A ratni zločinci, zna se njima njihovo šta ih slijedi, hoće li ih stići. To je veliko pitanje, jer je broj zločinaca ogroman. Na jednom ovako malom terenu, u jednom kratkom vremenu, da se to desilo. Ali njima njihovo, a meni moje. Ja vjerujem u Boga i pravdu, i tomu se, jer i meni Bog vraća na neki način, ono što sam najviše i nisam očekivala. Dobila sam 3 unuka, 3 zdrava, pametna dječaka, koji se sad uvelike školuju i među najboljim su đacima u školi.
To mi stvara novi prozor u svijet, novu nadu i novu ljubav za životom. Utjeha smo sami sebi. A mržnja, to je put do samouništenja. I shvatiš mržnju kao produženu ruku zločinca. Tako sam je ja shvatila. To bi bio još jedan metak više ispaljen u mog oca. Da sam nastavila da mrzim, odnosno da sam pristala na mržnju kako su mi zločinci u stvari spremali i htjeli. A moj bol je samo moj bol. Pa ga nastojim pretočiti u književnost, odnosno ostaviti traga u povijesti i dati prostora tim ljudima koji su nastradali, a koje će historija zapamtiti samo kao jedan broj. A ja mislim da će kad tad, da će se iznaći pravi zločinci, iako to meni ne znači mnogo. Najviše mi znači mir. Da su ljudi u miru i da nema više sukoba i da nema više nikakvih nereda. I da nema siromaštva. To mi je najvažnije. Najvažnije je izaći iz bijede. Ja svoju djecu učim da ne čine ništa drugome što njima nije drago da im iko učini. I to bi poručio cijelom svijetu da se tako ponaša i samo se tako mora iskorijeniti svako zlo na zemlji. Ukoliko imate informacije o ratnim zločinima u Bosni i Hercegovini, možete ih anonimno dojaviti Državnoj agenciji za istrage i zaštitu na broj telefona 080 020 505. Mani stali na telad koji je nama poslao na klanje. Mislim da je bio to 13. kada su ušli i rekli da muškarci treba da se odvoje na jednu stranu, a žene i djeca na drugu. I taj moment je bio užasan. Žene, majke su počele da vrište, da plaču, da se gube, da padaju u nesvijest. Jer smo znali da to ne može biti nešto dobro, jel? Da će ih odvesti ili tako nešto. Nismo znali da je to posljednji put da gledamo naše očeve, djedove ili sinove. Odveli su ih i ne znamo gdje. Ovi zločin su napravili Jugo vojska. Oni su, ja znam da vas najviše interesuje šta ću reći o domaćim Srbima iz Bijelog Polja. Ja sam išao s njima skupa u školu, skupa smo proveli djetinjstvo, skupa smo momkovali, bili su uzorni i u školi, i čestiti momci i djevojke. O njima mislim sve dobro, ne mislim da je iko od njih učestvovao u ovome. Moguće je da U junu 1992. godine srpska vojska u 2 masakra pogubila je više od 100 stanovnika Mostara. Tijela žrtava zakopana su u 2 masovne grobnice, na gradskom groblju te na gradskoj deponiji smeća. Porodice ubijenih danas žive druge živote.
Ipak tragedija koju su preživjeli još je svježa u njihovim sjećanjima. Ja sam Nevza Pehilj, rođena i odrasla u predgrađu grada Mostara. Svoj životni i radni vijek čitav sam provela u mjestu Vrapčić kod Mostara. Rat i taj ratni 3. april 1993. godine sam doživjela ovdje. I u ovom ratu sam izgubila i muža i sina. Moj muž imao 46 godina, a sin je imao 23 godine. Smetlište, zgarište, gubinište i ljudi, kažnjeni zbog imena, ljubavi, smaknuti, otrgnuti, predati zaboravu, plešu. To je bio tranzistor i mi smo čuli u 12 sati da je pao Orlovac. Odmah u 12:30 dolaze moje prve komšije po moga muža i odvode ga. Njih je bilo 5, došli su sa Land Roverom i to moje prve komšije i među njima najbolji kolega i prijatelj moga rahmetli sina. Nisam mogla vjerovati da će se desiti ono što se je desilo. U ovom skloništu smo zatekli ogroman broj ljudi koji je živio u ovim zgradama. Nekoliko stotina ljudi je tu bilo. Nisam sigurna, mislim da su tada zapisali naša imena, jer svako večer pred spavanje jedna žena je prolazila pored nas i zapisivala ime i prezime. Po broju se moralo znati koliko je ljudi u skloništu i gdje ko leži i sjedi, nije važno. Dolazili su vojnici te srpske vojske, hodali kroz sklonište i ono što ja pamtim, recimo, što mi je upečatljivo, je jedan od njih koji je došao i šetao je kroz ovaj prostor u pratnji još druge 2-3 vojnika i rekao: vi muslimani... Niko od njih i ne zna ko je ovo napravio. A moguće je da neko zna. Ako zna, neka skine ljagu sa poštenih ljudi. Evo, nalazimo se na mjestu gdje su tijela nađena. Te ljudi su najprvo odvedeni, bili su zatvoreni u svlačionici, odvedeni su neki iz skloništa u Zaliku. Ovdje ili su ubijani ili su dovezeni ubijeni. Uglavnom ovdje su bagerom bili zagrnuti. 88 tijela je ovdje nađeno. Među ti 88 tijela 8 ih nije prepoznato. Ovdje sam pronašao roditelje, brata još nisam pronašao nigdje. Pa da vam kažem, ono sve što se meni desilo, izgubiti muža s kojim sam živjela 24 godine, izgubiti sina od 23 godine, nemoguće je to zaboraviti. Niti će se zaboraviti. Možda bi nekad bolje bilo da se zaboravi, ali ne može se. Svako svitanje zore iste misli donosi. Suživot sa ostalim nacionalnostima apsolutno nikad nisam isključivala.
ni danele. Toliko prijatelja imamo u svakoj nacionalnosti. A ratni zločinci, zna se njihovo šta ih slijedi, hoće li ih stići, to je veliko pitanje jer je broj zločinaca ogroman. Plesom ratnika protiv rata. Unakažena lica koračaju mrakom svojim. Sjene, ubice, gdje idu, znaju. Zovem se Sanela Kulko. 1992. godine kada je počeo rat, imala sam nepunih 13 godina. U ratu 1992. godine izgubila sam oca i dedu. Jedno vrijeme smo bili u kućnom pritvoru u svojoj vlastitoj kući, da bi pred sami kraj bili dovedeni ovdje u sklonište, kao i svi mještani koji su bili u kućnom pritvoru u Gornjem Zaliku. Ja sam Ante Kovardić, rođen sam u Bijelom Polju. A ovo je ovdje mjesto zločina, Uborak, to je gradsko smetljište. Tu se desio stravičan zločin, u tome zločinu izgubio sam oca, majku i brata. Povukli smo se u kuću i naš prvi komšija je došao i rekao da ne izlazimo nigdje, da će oni držati straže, da će oni ovo sve nadzoriti, a mi da samo budemo tu zatvoreni i da imaju nad nama kontrolu. U podrumu smo proveli puni 70 dana. Moja porodica, moga brata, drugog brata, komšije, nas ukupno 13 je bilo u podrumu puni 70 dana. Bez hrane, non stop su dolazili, pitali gdje je oružje, gdje je radio stanica, gdje je ovaj, gdje je onaj. Imali smo jedan mali radio, taj mali radio je bio kao 15 sa 10.